za novu strategiju suzbijanja korupcije, ako vas to zanima, ovaj, možemo kasnije kroz pitanja, a sad ćemo odmah preći na temu današnje konferencije za medije. Dakle, s obzirom na ovu agoniju koju svjedočimo i oko stanja u hrvatskom pravosuđu, ali i oko ovog više neizdrživog sukoba predsjednika vlade Plenkovića i premijera i predsjednika države Milanovića, želimo zaključiti stvari, istjerati stvari na čistac. Predsjednik Milanović je jučer u svojoj izjavi rekao da hrvatski saborski zastupnici mogu smijeniti predsjednika Vrhovnog suda Đuru Sessu. Ta rečenica, ta izjava je samo djelomično točna, mi možemo, ali na prijedlog predsjednika države. I želimo ovim prikupljanjem potpisa poslati poruku da su saborski zastupnici, a posebno klub Mosta, spremni na promjene u hrvatskom pravosuđu, da smatramo da svi ovi skandali kojima svjedočimo moraju dobiti ime i prezime, netko za to mora biti odgovoran, ne samo ovi suci koji se proziva i suci iz Osijeka, nego i čelna glava, prva glava hrvatskog pravosuđa, to je gospodin Sesse. Želim ovom prilikom podsjetiti da sam 2017. godine izjavio da je Državno sudbeno vijeće izvor korupcije, da sam gospodinu Sessi, gledajući ga oči u oči u sabornici, rekao i nazvao ga Đurom Kesom. Sada ovi koji se pokušavaju izvući, koji su došli na udar pravosuđa i koji su osuđenici, koriste ovaj, sve to samo kako bi spasili svoju vlastitu kožu. Reformatori pravosuđa ne mogu biti oni koji su došli na udar hrvatskog pravosuđa. Hrvatsko pravosuđe se reformira ovdje u Hrvatskom saboru, zato postoji volja. Možda ne postoji volja vladajuće većine, ali postoji volja političke opcije koja je bila i protiv imenovanja ovog sastava Ustavnog suda. Predsjednik Milanović je sada veliki kritičar, a on je jedan od kadrovika ovog Ustavnog suda. Mi želimo poslati poruku da je kritična masa tu, da hrvatski građani podržavaju promjene u hrvatskom pravosuđu i da ćemo mi pokrenuti prikupljanje potpisa. Ja sam svjestan da će nas predsjednik Sabora Gordan Jandroković odbiti zbog procedure, ali tada je na potezu predsjednik Milanović. Nema više kritiziranja. Milanoviću povuci potez. Nešto o stanju u pravosuđu. Izjava gospodina Sesse kad je bio branio ovdje u Hrvatskom saboru izvješće Vrhovnog suda, da je mantra to da pravosuđe koči hrvatsko gospodarstvo. Upravo je suprotno. Dakle, nemoguće je ne vidjeti činjenicu da na primjerice sudski sporovi preko 7 godina na Visokom trgovačkom sudu rastu i da su sve te nekakve činjenice upravo razlozi zbog čega investitori ne ulažu u Republiku Hrvatsku i zbog čega je taj pravni rizik, dakle, investitorima jedan od pokazatelja zbog čega svoje novce ne ulažu ovdje kod nas. I s obzirom da je pravosuđe kao tako jedno od glavnih uzroka ovakvog stanja u gospodarstvu, mi tražimo smjenu gospodina Sesse kako bismo konačno pokrenuli gospodarstvo i poduzetništvo koje nažalost koči ovako pravosuđe.